Kada dobri ljudi načine dobra djela, onda ne treba ćutati. Dobra djela ovih dana u Gradišci čini Miroslav Miki Kojadinović, čovjek koji se bavi biznisom u Njemačkoj, a nije zaboravio svoj kraj. Kojadinović je rodom iz Teslića, oženjen je iz naše Gradiške, a po dobrom je poznat i u Bijeljini, u Gljeviku, Loparama, Brčkom. Miroslav je juče poklonio serološke testove na COVID-19 opštoj bolnici u Gradišci. Danas je punih ruku i srca posjetio porodicu Dobrnjac u Mašićima. Da, eto, to je jedna od sljedećih naših aktivnosti, humanista aktivnosti. Mi smo danas kod porodice Dobrnjac. Odlučili smo se na preporuku gospodina Dragoslava Šinika, tako da smo posjetili danas ovu porodicu, donijeli neke skromne poklončiće, ono što je baš u životu najpotrebnije, da bi eto ove praznike i nastojeće božićne praznike mogli proslaviti onako kako to dostoji i liči jednom čovjeku. Vidjeli ste da su vam se dječaci baš obradovali? To je lično teška situacija za mene. Ja. Razumijem, hvala vam na dobrim dijelima. Učinili ste to ovih dana i u opštoj bolnici, a čitam u medijima i u Loparama, Tesliću, Brčkom, Bijeljini, u Gljeviku, širom. Tako, mi pokušavamo, eto sad smo ovdje napravili jedan tim sa gospodinom Ugrešićom, sa gospodinom Šmitranom Denisom i tako dalje, provodit ćemo i te aktivitete i u budućnosti, vjerojatno tako je. A kažem uvijek da dječaci ovdje su predivni dječaci, dječaci koji imaju, eto, dječaci sa posebnim potrebama, i mislim da su to prioriteti koje moramo u budućnosti držati, tako i porodice podržavati na način na koji najbolje možemo i umijemo. Ovo je najljepši način da se jedna godina završi, okonča plemenitošću i humanošću. Baš tako, vi ste to odlično definirali, odlično rekli, da se završi jedno plemenitošću i humanošću i u nadi da će sljedeće godine proći mnogo, mnogo bolje nego što su ove. Pa hvala vam u ime ove porodice, u ime svih dobrih ljudi kojima ste pomogli. A hvala i nama i vama što nas pratite i što pratite naš rad. Denise, kakav je vaš komentar? Pa evo, na inicijativu Miroslava Kojadinovića koji je ovdje kod nas već pokrenuo neke humanitarne akcije, došli smo na ideju da pomognemo jednoj od porodica. Tako da na moju inicijativu kontaktirali smo sa Dragoslavom Šinikom koji je predsjednik udruženja mentalno nedovoljno razvijene djece, tako da nam je on preporučio porodicu Dobrnjac da ovdje pomognemo koliko možemo. Ovo nije kraj vašim aktivnostima, u stvari ovo je možda jedan početak? Pa tako, evo, već smo nešto pričali ovdje sa porodicom da pogledamo, da vidimo da li možemo raditi nešto po principu da počnemo nabavljati te ljekove koji su potrebni djeci za njihove dnevne potrebe. Može li nekoliko rečenica opis vašega dana? Ništa, vidite i sami, borimo se s djecom i to je to. Samo da se zahvalimo i dobrim ljudima što su nas obišli i što se njega razveselili. Hvala vam još jednom i to je to. Kako se sastavlja kraj sa krajem u ovakvoj situaciji? Pa teško, ali uspjednemo nekako. Borimo se i ovako pomoću dobri ljudi i to je to. Ne znam šta bi više rekla. Šta drugo na kraju nego, evo, želim vam srećne predstojeće praznike. Hvala također i vama da proslavite kako treba i... I ljudima dobre volje koji vas obilaze. Koji nas obilaze, znači svim ljudima sretni praznici i to je to. Dragoslav, juče ste dijelili pakete djeci širom Bosne i Hercegovine, danas ste donijeli lijek ovdje dječacima. Pa jeste, lijek Prisium koji nabavljamo već od marta, znači kontinuirana nabavka lijekova ide. Nažalost, ovi lijekovi nema šanse da se nabavi na prostoru Bosne i Hercegovine uz pomoć humanih ljudi, prijatelja, mi ga kupujemo u inostranstvu, dovozimo i dostavljamo. Što je najbitnije, nijedno dijete ne smije biti bez lijeka. Upravo sam donio ovdje porodici Dobrnjac, sad idem porodici Hajderu Miljeviće. Bez obzira gdje dijete živi na prostoru Bosne i Hercegovine, lijek mora dobiti.
Osim vas, evo ovdje je gospodin Miroslav Kojadinović i on je pokazao jedno dobro djelo, ne samo danas, nego ovih dana u Gradišci. Pa jeste, juče sam iskreno prvi put upoznao gospodina, obavili smo razgovor gdje sam ga upoznao problematikom, između ostaloga spomenuo sam i porodicu Dobrinjac, sve naše borbe, jednostavno stvarno realnost u kakvim uslovima ta porodica živi, kako se bori sa dva djeteta s invaliditetom, ali uz jedan veliki osmijeh, uz jednu veliku borbu i čisto jedna poruka zdravim ljudima da kad vide ove porodice da jednostavno znaju da nemaju problema u životu. I da trebaju biti zadovoljni. Da, naravno, znači trebaju biti zadovoljni i bilo kad imaju neki veliki problem, oni koji misle da im je problem, nek dođu i nek posjete ove porodice da vide šta je istinski problem u životu, onda će u stvari vidjeti da oni nemaju nikakvih problema. To je u stvari vaš pokretač. Pa jeste, naravno, znači ovo je naša kompletna misija da i dokažemo i pokažemo ljudima i naše grada i širom, znači bukvalno i Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, širom Europe, da ova djeca zaslužuju pažnju i da je ovo jednostavno jedna vrsta borbe koja treba da traje i koja će sigurno jednog dana dati rezultate kad su ova djeca u pitanju. U nevolji se čovjek na čovjeka oslanja. Pokazali su nam to ovih dana Miroslav, Dragoslav, Denis i Goran. Poželimo im srećne predstojeće praznike i da im se dobro dobrim vrati.